Pozdrav svima ljudi, Karlo ovdje i danas ću igrati petak 13. Ali ću rješavati challenge-em. Jer jednostavno bez veze mi je, samo ću vam ukratko reći, to je da mi je bez veze da stalno snimam samo kako se ovaj zovem. Da samo snimam ono kada igram online ovdje u petak u 13. pošto mi se tako ono, ne znam, niti jedna igrica mi se doslovno sad ne igra. Ali da, pokazat ću vam kako riješiti ovaj challenge, naravno da vas nitko ne vidi, da vas da vam nitko ne pobjegne i da dobijete onaj XP score. You fix that shit yet? Might be faster if you help, man. Man, just hurry up. I don't want to miss the hot chicks at the party. I oprostite što sam zaboravio reći, ali trebate koristiti Jasona iz petog They're dijela, here, pošto Jason. imate, Find them. da, pošto imate helpful mechanic, get all three skulls as part 5 Jason. Okej, sada idem tu, nemojte se previše približavati, znači dođite do ovdje otprilike, eto tako, i gledajte ih. Znači, Adam će sada popravljati auto. Bugsy, da mislim da se zove Bugsy, da. On će otići tamo tu u šumu, pa će valjati nuždu. Naravno, upaliti stok. Ja ga ajde neću upaliti. Sad kad nešto zezam. Dobro je. Dobro, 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 i bez toka sam uspio. Samo nemojte trčati prema njemu, onda će vas čuti. Idite tako polako kao što sam ja. Bam. Jedan Bugsy. That's my boy. Hunt them Evo, down, popravljam, make mislim them da je šutno. pay. Okej. Sad će on ponovno doći tamo do haube, tamo do motora. Evo ga. Shit i bam. I bam. I bam. I bam. I čekaj malo. I bam. E da. Okej, makar mislim da je. I još drugi put bilo dovoljno. Znači sada sam riješio. Da idemo success, success i da pogodim success. Da. Okej, sada kada mi se učita, sada This is your ću vidjeti šta home, mi je Jason. preostalo. Protect it. E, znači, prva dva objektiva sam riješio. Hoodwinked i gotta go. Sad, those things will kill you. Dobro. Pull a jack. Okej. Znači, okej, znam. Restart, confirm. Dobro, sada ćete samo trebati imati strpljenja zbog toga što nećete odmah moći ovako riješiti taj challenge, Did you fix nego that ćete shit ipak yet? morati Might be pričekati da faster if Bugsy you dođe. help, man. Man, just hurry up. I don't want to miss the hot chicks at the party. Da Bugsy dođe, sam se mi sad tu pustio da pričaju, da Bugsy tamo dođe do jednog stupa Make them modulične remember rasvete. what they did to us, I Jason. ovi Kill noževi vam them. doslovno uopće ne trebaju. Dobro, ne samo kada igrate s ovim Jasonom, ne zbog toga što on ima više noževa, nego jednostavno, inače će vas primijetiti ako ih počnete gađati. Okej. Sad kad Bugsy obavi noždu. Samo ne znam jer će Adam popraviti auto, makar i da popravi auto, onda mogu odmah, onda kada ubijem Bugsy-a, onda ako dokle popravi auto, i ako skuži da je Bugsy mrtav, svejedno ću moći obaviti ovaj objektiv, but I just fixed it. Okej, sad je Adam tamo. Ovo popravlja, evo tu vam je na primjer, to vam je jedan, kak se zove, jacked.
taj objektiv tamo kad je ovaj Adam dolje. Jer ovaj je obavio nuždu. Sad se idem ja samo malo udaljiti da me ne skuži. Sad samo slijedite Bugsija. To jest ne slijedite ga, pratite ga okom. Nemojte ga slijediti. Polako ga slijedite, budite iza njega. Sad ću ja ovdje ići. I ovaj tu doći. Da, Bugsy sada ide prema... da, upravo prema tamo negdje. Samo malo se smijetno. Već sam mislio da će me skužit. Samo malo. Da, Bugsy će doći do one ulične rasvjete, tamo gdje sad ciljam. I onda će počet pući tamo nešto. Nešto, ne znam ti ja šta, nije vidno ti bitno u ostalom. I sad ga zgrabite i napravite neki kill. Već sam mislio da mi se kill neće učitati. Na početku si se učitali, Već sam se malo prepo da ga neću moći učiti. Ali sad ću ja pričekati da se Bugsy vrati. Da i naravno uključite... stop prije nego što ga ubite, kao što sam to ja napravio. Sad bi on trebao tamo ići. Ajde, Adame. Popravio je auto. Odlično. Sad će tražiti i ovog Bugsya. I onda ono, pošto ga neće naći. Ili će ga tek vidjeti kada će se... Kada će ići od tamo prema ovdje. Znači ga ono tek vidjeti. Ali uglavnom ono, otići će bez njega. Mislim, logično, neće ga čekat sad tu ono, šta ja znam, 2 sata. A nemoj mi to radit. Vidio me. Bam. Evo ga, but I just fixed it. I bam, daj ovako, možemo mi to brzo okončati, evo ga, naprimjer ovako, bam. I bam, miče mi se sputa. Okej, još neki objektivi su riješeni, 2-3, ne znam koliko. Dobro, to je fail, dajde. Ali bitno je da sam na početku sve uspio napraviti, da sam dobio sve 3 ove glave. Make them remember. Naravno, sjetit će se oni. Sjećat će se uvijek. Sad da vidim. Samo malo. Okej, prvo je riješeno, drugo je riješeno, treće je riješeno, četvrto je riješeno, peto, čekaj malo, šesto. Part 5, Jason. Ovo da dobijete 3 mrtvačke glave, to ste sigurno već dobili na početku. Kada sam obojicu ubio. Naravno, ako ste me pratili, ako ste radili. Jednako isto kao i ja. Ugaram slično. Jako različno. Zaprijed. Ok, sad mi još samo jedan objektiv ostao, a to je... jacked. Pull the jack out of... Out from the car and crush Adam. Znači, to je ono što sam im pokazao. Trebate čekati, dobro je sad, trebate naravno pričekati ovog. Evo ga, kak se zove. Adama trebate pričekati. Dobro, sad će Bugsy naravno ići tu u šumu. A ja ću odmah otići. Ili neću kako. Sada visi, ako on dođe. Dobro, uglavnom vidjet ću. Ako Bugsy već ode tamo napraviti, otići na nuždu prije nego što Adam dođe, a vidim da će već Adam doći. Ja sam mislio reći da će ubiti ovog Bugsy, ali izgleda da Adam prije stigao. Znači, ovako i x. Ovo je nekako stvarno onaj brutalan kill. Ono, znam da mu se ne vidi glava, ali ono...
Stvarno, nitko se sigurno ne bi htio naći na njegovom mjestu. Evo ga. Još jedan objektiv riješen, nemoj mi to raditi, Bugs. Dobro, ajde, nije bitno. I tako sam riješio sve objektive, tako da... doći ću mu. Ne. Evo ga, na kaj si se zeznuo. A dobro, ajde, tako sam već sve objektive riješio. Ajde, idemo ovako. BAM! A koliko ćeš ti bježat, a? Čak niti od važnog džesa, ajde, sve što obječi. Okej, riješeno, svi objektivi su riješeni. Ne znam koliko video traje, ali nadam se da ne više od 15 minuta, makar više. Makar sigurno i više toga treba. A te koliko će onda ostali challenge. Znači evo ga. To je za prvi challenge, za sljedeći challenge ću objaviti već video. Samo ne znam, ako objavim više videa, to jest ako riješim više challenge-a i snimim vide, mogućnost je da će... Da se neće odmah onaj prvi uploadati, pa drugi i tako, nego možda će mi pisati upload failed, odnosno ono nešto neće uspjeti, pa možda ne budu challenge pored, evo samo da znate. Ja ću se potruditi naravno da budu. Evo, to je to za ovaj video.